Biathlon. Christian! Prije svega hvala svima što ste došli u ovako velikom broju. Stvarno ste me ugodno iznenadili od početka današnjeg dana. Cijelo vrijeme sam u ovome, jedva sam čekao da dođe ovaj trenutak, ali nisam mogao ni sanjati da će biti ovako. Hvala vam svima i idemo do oba dvije titule. Dečki, šta kažete na ovo, je bilo kad u Osijeku ovakav doček? Znači, ovako nikad nije se nikad ovo desilo. Znači, i kad je Bjelica kad je igrao za klub i kad smo išli tamo u Slaviju, ovo je prvi puta u Slaviju se desi ovako neko pojačanje da je došlo. I evo, ja zahvaljujem. I treneru i cijelom stručnom stožu. Doveli su igrača koji se nadamo da će nam poboljšati igru i samo naprijed. Idemo. Osjekale! Idemo na prvo mjesto. Prvo mjesto. Svaka čast Bjelici i što su doveli na kraju Lovrića, uspjeli su se riješiti svih stvari oko njegovog transfera i daj Bože da Osijek bude prvak ove godine. Saktaš i Lovrić najjači igrači ili? Daj Bože. Najjači transfer do sada. Daj Bože da se dobro uigraju i da budu dobri. Euforija na tribinama će biti. Normalno, jasna stvar. Na istoku smo, vidimo se. Dečki, šta kažete na ovaj doček, ovo ikad bilo ovako? Kakav je igrač, zaslužio je puno veći doček i stvarno vjerujem da će opravdati svoju ulogu na terenu i sve i stvarno je odlično pojačanje. Caktaš i ono, ovo najjači Osijek do sada? Definitivno. Vidit će se sve na kraju sezone i očekujem da će Osijek biti prvi. Sigur. Titula je naša. Titula je naša. Hvala, sve to.